2010. godine, kao što je poznato, u Hrvatskoj je nakon parlamentarnih izbora na vlast došla Hrvatska demokratska zajednica. U to vrijeme u Hrvatskoj je bilo oko 12,5% Srba koji su mahom glasali za stranku demokratskih promjena, odnosno SDP, kako kratko se zove, tad je su promijenili bili ime. Sa promjenama vlasti, odnosno sa promjenama na političkoj sceni, dolaskom Hrvatske demokratske zajednice, za sve su se promijenili uvjeti, jer u samoj predizbornoj kampanji jasno se moglo vidjeti kakvu politiku će voditi Hrvatska demokratska zajednica ako dođe na vlast. To je prvenstveno bila nacionalna politika. Ja ovog momenta to moram reći, ona je i onda bila prepoznatljiva, ona je bila nacionalistička. I zaista se to pokazalo. Već kod promjene Ustava 90. godine, Srbi kao konstitutivni narod su izbrisani, postali su manjina, bez obzira na njihov doprinos stvaranju Hrvatske dotadašnje i njihov doprinos u razvoju Hrvatske. Na taj način, odmah poslije izbora, sve ono što je rečeno u predizbornoj kampanji pokazalo se još crnjim kasnije, hoću reći još gorim za položaj Srba. Nije bilo postupaka mirovnog rješavanja problema. Hrvatska država je pokušala svagdje gdje su Srbi činili većinu i nisu prihvatili da se vrši na njima teror na način da budu hapšeni, privođeni i tako dalje. No, moram priznati, u međuvremenu su i Srbi počeli se organizirati na nacionalnoj osnovi. Dakle, formirana je Srpska demokratska stranka. Negdje prije, a negdje kasnije, kod mene u Podravskoj Slatini, Srpska demokratska stranka je formirana početkom 1991. godine. Po onaj broj ljudi koji su bili dotada u SDP-u, a bili su recimo u Skupštini općine kao odbornici, delegati, formirali su svoj klub SDP-a. SDS-a, pardon. To nije išlo u političkom smislu dijalogu, nego je dolazilo do konfrontacije. U međuvremenu, početkom 1991. godine, kao što znadete, počinju i određeni incidenti, mislim na eskalaciju sukoba. On je uglavnom nacionalne boje, dakle između Srba i Hrvata. Samo bih napomenuo, od Pakraca 1993. to je u mom kraju, obzirom da moje mjesto pripada Zapadnoj Slavoniji kao i Pakrac. Pa onda u četvrtom mjesecu na Plitvičkim jezerima, pa u Borovom selu u petom mjesecu i tako dalje. Da biste mogli razumjeti, znači 1991. godina već ispoljava eskalaciju ratnog obilježja. Svagdje ovdje su bile prisutne odgovarajuće policijske snage u pitanju. Grupe građana i Zbor narodne garde koji je formiran u međuvremenu vrši atak na kasarne Jugoslavenske narodne armije. Oprostite, svjedoče što vas prekidam. No, htio bih znati da li je postojala ikakva tolerancija među raznim narodnostima. Predsjedavajući, ja mislim da ni tužilac nema pravo da prekida svjedoka, mora da sasluša njegov potpun odgovor.
On ne može da bira šta mu se sviđa iz odgovora svedoka šta mu se ne sviđa i kad mu se nešto ne sviđa da prekine odgovor. Sudac Antonetti, svjedoče, tužitelj vas je prekinuo, recite, jeste li završili svoj prethodni odgovor ili ste htjeli još govoriti o toj temi? Ova tema je, časni sude, veoma široka. Htio sam u kratkim crtama samo da izložim to što me pitao gospodin tužioc vezano za tadašnju klimu, atmosferu, koja je kasnije utjecala i na pojedinačne sudbine, a i na sudbinu naroda uopće, kao takvu. Htio sam samo, nisam mislio duže, htio sam samo da kažem da je 91. godina, za razliku od 90. bila već ratna opcija. Ja. Dobro. Tužitelj, ponovit ću pitanje. Da li je među pripadnicima raznih naroda ipak bilo, imalo tolerancije u to vrijeme? Časni sude, od kraja do kraja Hrvatske nije se jednako odnosilo u područjima gdje su Srbi bili većina i tamo gdje su oni bili manjina. Prvenstveno mislim na urbane dijelove Hrvatske. U tom dijelu gdje je istina veliki broj Srba živio, oni su bili izloženi pritisku takvog oblika, ukoliko nisu mogli to nositi, oni su morali otići od kuće, što se najčešće događalo te godine. Gospodine Kuliću, molim vas, objasnite nam koje su stranke dominirale na izborima u petome mjesecu 1990. HDZ i SDP. To su dvije vodeće stranke koje su dominirale izborima i koje su imale i tjesnu pobjedu, odnosno poraz na izborima. Koja je stranka bila SDP? SDP je bila stranka koja je naslijedila Savez komunista. Dakle, ona se zvala tada Stranka demokratskih promjena, a u stvari prije toga je bio naziv Savez komunista, mislim da je bio Savez komunista Republike Hrvatske, recimo. A HDZ, sudac, samo malo, molim vas. Gospodine svjedoče, ti izbori iz maja 1990. koji su, po vašim riječima, izgleda jako važni bili zbog posljedica. Da li se predizborna kampanja vodila jednim dijelom i na tezama SDP-a, koji je zapravo bivši Savez komunista, a koji je išao u pravcu održavanja federacije, odnosno Savezne republike? I recite nam, da li je HDZ tada vodio takvu predizbornu kampanju koja bi imala za cilj odvajanje Hrvatske od Jugoslavije? Dakle, da li je to bio izborni ulog za vrijeme tih izbora? Časni sude, upravo tako kako ste vi, gospodine predsjedniče, rekli. Politika predizborne kampanje HDZ-a je bila zasnovana na principu odvajanja od Jugoslavije i stvaranju nezavisne Hrvatske, a SDP je zagovarao zajednicu država u svojom predizbornom programu. Nešto kasnije je osnovan i SDS. Da li biste nam kazali kakva je to stranka i kada je ona formirana? Srpska demokratska stranka, ja ne bi mogao precizno reći kad je formirana u Hrvatskoj. Pretpostavljam 90. godine. Ne bi mogao sasvim precizno reći za Slatinu, za Podravsku Slatinu, sasvim to znam pouzdano, ne znam datum, ali to je bio početak 91. godine. Da li februar ili mart, mislim da ovog momenta i nije toliko bitno. Znam to zato što dosta mojih prijatelja
ne znam ja, poznanika i tako dalje, su bili uključeni u to i znao sam kad se to i osnivalo, a moment osnivanja, osnivačka skupština je bila u blizini moga radnog mjesta, pa sam i na taj način to znao. What kind of party was that? Kakva je stranka bila to? Pa Srpska demokratska stranka je bila u stvari stranka koja je trebala svojim programom i aktivnošću da zaštiti interes srpskog naroda u Hrvatskoj. Prije svega u političkom angažovanju u Hrvatskoj, kako je tadašnji njen i osnivač i predsjednik, pokojni dr. Rašković, govorio dosta puta i u Saboru i u drugim javnim istupima. Program stranke je trebao biti da organizovanjem srpske zajednice u Hrvatskoj ta stranka njene interese te srpske zajednice brani na način da afirmira u političkom dijalogu sa drugim učesnicima političkog života u Hrvatskoj i zaštiti interes Srba u Hrvatskoj. Tako je, ovako kratko, ako bi ja mogao parafrazirati, ne pretendujući da znam taj program, ali po onome što sam slušao i čuo, mislim da je tako trebalo, tako sam ja shvatio. Sutkinja Latanci, imam ja jedno pitanje. Svjedoče, vi ste nam kazali da je s promjenom Ustava 1990. godine došlo do promjene statusa Srba iz Hrvatske, koji su ranije bili konstitutivni narod, a tada su postali manjinom. Osim pitanja formalnog statusa, ja bih željela znati i sljedeće, na osnovi mjerodavnih zakona, na osnovi mjerodavnog prava, kakva je bila promjena statuta, odnosno statusa hrvatskih Srba s tim novim ustavom? Časni sude, možda formalno i ne izgleda neka velika razlika, ali ili barem meni koji ne poznam pravo u toj mjeri da bi mogao to kvalificirati, ali dovođenjem u poziciju Srba od konstitutivnog naroda, naroda koji je na početku tog istog stoljeća, dakle 20. imao značajnu većinu, a u tom stoljeću na silu istjeran i smanjen i sveden na određeni broj, no i pored toga svojim učešćem, ne samo u ratovima i stvaranju Hrvatske kao države, kao zajednice jednog naroda, nego i svojim radnim, kulturnim, umjetničkim i drugim doprinosom afirmirao Hrvatsku državu, a da nije pitan te godine da li on hoće biti narod ili neće biti narod, pa da je majorizacijom, na primjer, doveden u pitanje. On je bez ikakvog pitanja izbačen iz Ustava. To je samo bio jedan simbolični putokaz kako će taj narod u stvari proći na svakodnevnoj svom životu. Tako smo barem mi, malo obrazovaniji građani, znali. A onaj drugi svijet je to i osjetio. Vi ste to shvatili kao pitanje samoodređenja? Sigurno. Oui, merci. Hvala. Sudac Antoneti, i jedno pitanje koje se nadovezuje na pitanje kolegice. Vi ste kazali da je SDP, odnosno da je SDS, dakle Srpska demokratska stranka, formirana nakon izbora, da su je formirali hrvatski Srbi kako bi osigurali i zaštitili interese Srba u Hrvatskoj. Ja bih htio znati sljedeće. Formiranje političke stranke, da li do toga dolazi spontano i u vaš